Paradajz je biljka koja ima dosta veliku potrebu za vodom, pogotovo u vrijeme kada su temperature visoke i neophodno je redovno ga zalijevati. Paradajz je inače jedna od najlakših hortikulturnih biljaka za uzgoj koja postoji, toliko da bez obzira na to imamo li zemljište ili ne, možemo uživati u autentičnom okusu njegovih plodova proizvedenih bez hemikalija. Ali za to je, pored mnogih drugih radnji, važno zalijevati ga kada je potrebno. A kako da znate kada ga je potrebno zalijevati? Ako sumnjate u to i ne želite da vam biljke ožedne ili pate od viška vode, objasniti ćemo vam u nastavku kada i kako zalijevati paradajz. Biljke paradajza treba često zalijevati kako bi pravilno rasle. Voda je osnova za život, ali bez obzira na to, pretjeramo li sa vodom ili dopustimo da zemlja ostane suha mnogo duže nego što je to prikladno, korijenje će oslabiti i uginuti. Da biste to izbjegli, ono što morate učiniti jeste provjeriti vlažnost tla ili podloge u kojoj je posađen paradajz. Najbitnije jeste da ne zalijevamo kada se nije još dovoljno osušila zemlja, bez obzira koliko vode biljka paradajza želi. Uvijek moramo pokušati izbjeći i višak i nedostatak vlage oko korijena biljke paradajza. Razmislite malo o tome. Kako se osjećate kada pijete puno vode u jednom ispijanju? Uzrujani ste, boli vas stomak. Dogodilo vam se to što ste žedni se vratili kući i popili pola litre vode odjednom. Nakon nekog vremena požalili ste što ste toliko popili za tako kratko vrijeme. E pa, nešto slično se događa i sa biljkama. Očito biljke neće boliti trbuh iz očiglednih razloga, ali mora se imati na umu da im korijenje može biti oštećeno. Ako su u stalnom kontaktu sa vrlo vlažnom zemljom, na kraju će se prije ili kasnije ugušiti, doslovno. Ostati će bez kisika i oslabiti će. I to će biti upravo ono što gljivice traže. Ti se mikroorganizmi razmnožavaju u ovoj vrsti okoline, vlažnoj, a ako je i toplo, naša će biljka rizikovati da se razboli. Ukoliko želite saznati više o detaljima i savjetima kako uzgojiti zdrave i plodonosne biljke paradajza, svakako zapratite naš kanal koji je stvarno neiscrpna riznica uputa i video prikaza kako se to radi. A šta učiniti da pravilno zalijevamo biljke? Jednostavno je. Provjerite koliko je suho ili mokro zemljište, nešto što se radi na bilo koji od ovih načina, a to je da malo iskopate zemlju oko biljke jer nije dovoljno provjeriti samo površinu. Također, korištenje digitalnog mjerača vlage je korisno. Sa njim ulazite na različitim mjestima u zemlju i možete biti sigurniji u samu vlažnost tla. Jednako važno kao i učestalost jeste i dobro zalijevanje. Zbog toga je neophodno koristiti sistem za navodnjavanje. To je zaista pogodno s obzirom na vrstu ove kulture. Na primjer, ako su biljke paradajza u vrtu, idealno je instalirati sistem navodnjavanja kap po kap, budući da će nam omogućiti da istovremeno imamo dobro zalijevane biljke, a samim tim ćemo izbjeći bespotreban gubitak vode. Suprotno tome, ako su vaše biljke u saksijama ili teglama, savjetuje se da ih zalijevate vodom za zalijevanje i da ispod njih stavite tanjur. Na taj način eventualni višak će da izađe na dno i biljka će biti bezbjedna. Nakon što smo odabrali i postavili sistem za navodnjavanje, kako možemo znati da on dobro zalijeva biljke? Znati ćemo je li zemlja vrlo vlažna, ali nije poplavljena. Pored toga, lišće, cvijeće i plodovi neće se vlažiti, jer u suprotnom mogli bi olakšati pojavu gljivica.
Kod biljaka u saksijama zalijevanje mora biti često, ali ne toliko često kao kada je biljka u vrtu. Uglavnom, ljeti ih treba zalijevati otprilike 3 puta nedjeljno, ali ostatak godine oko 2 puta. Koristite kišnicu ili vodu bez hlora kada god možete i izbjegavajte vlaženje lišća, cvijeća i samih plodova. Ukoliko ispod imate tanjirić, za prevenciju je poželjno da redovno uklanjate višak vode. Na taj način malo vjerovatno da će se biljke zaraziti gljivicama. Sa druge strane, biljke u vrtu morati ćete češće zalijevati. Tokom ljeta može biti potrebno svakodnevno ih zalijevati. Ako je okoliš vrlo suh i topao, tada će se zemlja brzo isušivati. A u proljeće manje ih zalijevajte, otprilike 2 puta sedmično ili manje. Tokom ljetnih mjeseci najmanja količina vode koja se treba koristiti jeste 1 litra po posađenoj biljci dnevno. Ukoliko svi uslovi ukazuju da je zemlja i dalje dosta suha, tada zalijevajte ujutro i uvečer, također koristeći 1 litru po biljci u svakom zalijevanju. Zalijevanje se naravno obavlja postepeno ujutro i uvečer kada nije jako vruće i kada su zemlja i zrak slične temperature. A kako bi vaše biljke bile zdrave i otporne na bolesti, na našem kanalu pogledajte videe kako ih održavati, sa čim tretirati. Imate video u kojem je detaljno opisano kako koje oboljenje izgleda i kako ga prepoznati. Mi se nadamo da uspijevate spasiti vaše biljke od ovih ekstremnih vrućina i da ćete sada znati tačno kako i kada zalijevati vaše biljke. Od izuzetne važnosti je i vrijeme zalijevanja. Treba izbjegavati najtoplije dijelove dana i zalijevanje obavljati rano ujutro ili uveče kada sunce zalazi. Vodu koju koristite naspijte u bačvu i neka stoji do sljedećeg dana. Voda za zalijevanje ne smije biti vrela ili pregrijana. Ako stoji cijeli dan na suncu, prije zalijevanja ju razblažite sa hladnom vodom, a također ne treba biti ni previše hladna direktno iz bunara ili vodovoda. Suviše topla voda dodatno će, tako reći, skuhati biljke, a od hladne vode mogu doživjeti temperaturni stres i zbog toga odbaciti cvjetove i plodove ili uvenuti. Također, usjev je potrebno zaštititi od vrelog vjetra koji je ključan u dehidraciji. Vrtlari često zanemaruju malčiranje, ali to je vrlo dobra metoda jer se tako zadržava vlaga i smanjuje rizik od gljivičnih oboljenja. Nakon sadnje biljaka oko njih se može dodati slama, sjeno, sjeckano lišće i slični prirodni materijali. Na taj način smanjuje se potrošnja vode, štedi se na vremenu koje trošite na zalijevanje, a biljke uvijek imaju dovoljno vlage. Ako ih jednom kvalitetno zalijete pod malčem, biljke mogu izdržati 2 do 3 dana da ih ponovo zalijevate, ali svakako nemojte dozvoliti da zemlja u potpunosti zasuši, jer to nikako nije dobro ni za korijen ni za biljku. Naravno, oprez je potreban i kod prevelike količine vode, jer može doći do pucanja plodova paradajza. Naime, do napuknutih plodova može doći kada korijen biljke ne dobiva ujednačene količine vode. Prevelika količina koja odjednom krene kroz stabljiku do ploda može ga napuhati poput balona, koji onda pukne. Stoga je vrlo važno redovno zalijevanje, a ne da paradajzu nakon nekoliko dana date veliku količinu vode odjednom.
I kada želite dodati neku vrstu prihrane tokom zalijevanja, vrlo je važno da je biljka dan ranije lijepo zalivena jer je važno da je tlo vlažno kada se dodaje bilo kakva vrsta hranjiva. I kada imate sustav navodnjavanja kap po kap ispod neke vrste malča, bilo prirodnog ili umjetnog, vrlo je važno da i tu vodu naspete ranije u neke spremnike kako bi ona bila adekvatne temperature za zalijevanje. Mi se nadamo da je ovaj video razjasnio tu temu koliko je vode i kada potrebno davati biljkama paradajza. Za još savjeta o uzgoju paradajza općenito ili drugih vrsta voća i povrća, zapratite naš kanal jer svaki dan objavljujemo novi koristan video. Za sve nedoumice koje možda imate ili neka pitanja, javite nam se u komentarima ili odgovor potražite u videima na našem kanalu.